Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši, prvo bi vas zamolio da se pretplatite na kanal Autohtone Hrvatske stranke prava, pretplata je besplatna. Nakon toga s desne strane imate zvonce, stisnete sve i onda ćete dobivati obavijesti o svakom našem novom videu. Nama je ovo jedini način da vam se možemo obratiti, da možemo vam prezentirati naše političke stavove. Autohtonoj Hrvatskoj stranci prava i meni kao predsjedniku Draženu Kelemincu mediji su zatvoreni. Mi ne možemo u hrvatske medije, a pogotovo kada dolaze izbori. Jer mediji su kontrolirani od strane masona, od strane oni koji vladaju Hrvatskom, UDBA, KOS-a i Veliko Srba. Čuli ste, nova afera je izbila u Hrvatskoj, afera INA. Afera INA ima jako, jako puno afera. I Đurekovića su ubili zbog INA. INA je uvijek bila firma mafije UDBA i KOS-a. Ovi koji su uhićeni zbog malverzacija, pljačke INA preko plina, nisu mogli doći u INA ako nemaju partijske iskaznice HDZ-a. Ne možete vi doći u INA ako niste u HDZ-u. Ova pljačka je samo dokaz da su u HDZ-u članovi oni koji su na visokim pozicijama, koji su menadžeri, koji su direktori, da je to sve mafija. Mafija je organizirala sebi vlast u Hrvatskoj preko medija i oni pljačkaju Hrvatsku. Nije INA jedina. Ima još tisuće takvih slučajeva koje bi trebali uhititi, državno odvjetništvo procesuirati, a sudstvo kazniti i zatvoriti i oduzeti im svu njihovu imovinu. Hrvatska se pljačka svaki dan. Hrvatska se pljačka i preko goriva, i preko plina, i preko PDV-a, i preko trgovačkih centara, gdje su marže ne 30%, nego 330%. Država se pljačka preko cestarina, preko registracije automobila. U stvari, pljačkaju se Hrvatice i Hrvati. Vlast nam je korumpirana, vlast nam je mafija i hrvatska vlast će biti na vlasti do onog trenutka kada hrvatski narod kaže dosta. Hrvatski narod je kriv za ovo stanje, za ovu pljačku Hrvatske i hrvatskog naroda. Oni koji ne izlaze na izbore, a ima ih preko 70%, oni su najveći krivci što to dozvoljavaju, jer oni ne izlaze na izbore zbog tih koji ih pljačkaju, umjesto da izlaze i da ih se kazne. A imate one uhljebe koji su dobili menadžerske ugovore, visoke direktorske pozicije, koji su zaposleni preko partijske iskaznice komunističke partije HDZ-a ili komunističke partije SDP-a ili komunističke partije Možemo ili komunističke partije Mosta, Suverenista ili Domovinskog pokreta srpskog ruskog kapitala.
Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, samo na izborima možemo promijeniti Hrvatsku. Samo na izborima vi možete odlučiti da Hrvatska ide putem prema dobrome, onako kako smo mi dragovoljci zamišljali, a to je da Hrvatska bude poput Švicarske. Hrvatska može biti i jača od Švicarske. Samo imamo lopove, imamo kriminalce kojima vi, hrvatski narode, dajete svoje povjerenje. Zato što vjerujete u njihove medije, vjerujete u njihove ankete koji su sve lažirani. Znači, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ovo što se dogodilo u INA-i, to mene nije iznenadilo. Svaki dan bi trebalo biti uhićenja i zatvori bi trebali biti puni. Autohtona Hrvatska stranka prava, ako dobije vaše povjerenje, otvorit će nova odmarališta, ne za djecu, ne za vas, nego odmarališta sa zatvorskim ćelijama, gdje će oni boraviti za kaznu što su pljačkali Hrvatsku i hrvatski narod. Autohtona Hrvatska stranka prava želi se obračunati s mafijom, želi se obračunati s vladom i sa svima onima koji danas pljačkaju Hrvatsku preko politike, preko političkih stranaka. Jer danas najsigurnije je biti mafijaš ako si u političkoj stranci koja je na vlasti ili koja je uz vlast ili koja je u Hrvatskom saboru. Zato, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, bez borbe nema slobode. Hrvatsku moramo osloboditi. Hrvatsku moramo vratiti narodu. Autohtona Hrvatska stranka prava i svoj narod. Idemo se zajedno boriti. Idemo zajedno stvoriti bolju Hrvatsku. Idemo zajedno smijeniti i zatvoriti tu mafiju na vlastu kriminalnu hobotnicu u Hrvatskoj. Boki Hrvati, za dom spremni.